Upravo od samog završetka Domovinskog rata, koji je doveo do stvaranja slobodne i samostalne Hrvatske koje su sanjale generacije Hrvata, traju udari na temelje hrvatske državnosti. Temelj hrvatske državnosti, slobode, samostalnosti i suverenosti sasvim sigurno su hrvatski branitelji, koji su svojom neviđenom hrabrošću i nesebičnom žrtvom donijeli slobodu našoj domovini i svima onima koji u njoj žive. No, kod nas se ljudi koji su branili svoje domove od brutalne velikosrpske agresije koje smo bili izloženi etiketiraju od velikog dijela medija i dobrog dijela javnosti kao paraziti koji lagodno žive od mirovina koje su stekli u mladosti, kao alkoholičari, kockari, obiteljski nasilnici, zadrti, kockastoglavi desničari i sl. Za razliku od ostalih svjetskih zemalja u kojima se ratni veterani tretiraju kao nacionalni heroji, pa čak i u slučajevima kada su oni ratove vodili tisućama kilometara daleko od svojih domova, kao u slučaju, na primjer, Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, ljudi koji su vlastitim tijelima stali pred metke i granate kako bi obranili svoje domove i živote onih slabijih i manje hrabrih od sebe, danas se potiskuju na društvenu marginu. Jedan od najočitijih primjera udara na one koji su svojim životima branili našu Hrvatsku, udar je na ratno znakovlje legalnih i legitimnih sastavnica pobjedničke hrvatske vojske, konkretno na oznake hrvatskih obrambenih snaga. To dolazi do razine apsurda gdje pojedini mediji čak plaćaju sponzorirane članke u kojima se senzacionalistički piše o tobožnjim skandalima, što je svake godine posebno očito u vrijeme proslave veličanstvene Oluje i dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Kao skandal se tada predstavlja činjenica da su pripadnici hrvatske vojske na obilježavanju obljetnice bitke u kojoj su oni sami sudjelovali, a njihovi suborci ginuli, stigli u odjeći na kojoj se nalaze iste oznake kakve su na uniformama nosili upravo u tim akcijama i koje su službeno priznate oznake legalnih i legitimnih sastavnica pobjedničke hrvatske vojske. Oznake HOS-a prikazuju se kao fašistička i ustaška obilježja, iako se radi o obilježjima nastalima početkom 90. godina 20. stoljeća, gotovo pola stoljeća nakon sloma fašizma i pada ustaškog režima. Sve se to događa zbog gesla Za dom spremni, koje se nalazi unutar legalnog i službeno priznatog emblema HOS-a. Činjenica je da se to geslo u ovom obliku koristilo i za vrijeme nezavisne države Hrvatske, no vrlo je važno kada se govori o takozvanom fašizmu i antifašizmu odrediti referentnu točku. Referentna točka za slobodnu, samostalnu, suverenu i demokratsku Hrvatsku je Domovinski rat, a u kontekstu Domovinskog rata pripadnici HOS-a su istu tu Hrvatsku branili od velikosrpskog fašizma, agresije i monstruoznih zločina koji su se činili pod četničkom kokardom i komunističkom crvenom zvijezdom petokrakom. Dakle, agresorski i fašistički simboli iz Domovinskog rata danas su u hrvatskom društvu legalni, nekima čak i poželjni, dok se simboli s kojima se u ratu naša domovina branila i obranila proglašavaju nepoželjnima i kriminaliziraju se. Pa tako, navodi Dnevnik Nove TV, raste kazna za uzvike ili natpise kao što je Za dom spremni, koja bi u buduće mogla iznositi od 700 do 4000 eura, što bi značilo da bi dijete poginulog HOS-ovca koji je dao život za hrvatsku slobodu moglo platiti kaznu od čak 30.000 kuna ako poželi simbolički odati počast svome pokojnom ocu noseći ratnu oznaku svog oca s kojom je on branio Hrvatsku i s kojom je za hrvatsku slobodu i poginuo. No prije nego uđemo dublje u analizu odnosa, prvenstveno prema HOS-u, a samim time i prema Domovinskom ratu kao takvom, poslušajmo što je o HOS-u i njegovim pripadnicima govorila Hrvatska televizija. Jedini kriterij za ulazak u HOS isključivo je bila dragovoljnost. Unatoč etiketi radikalnosti kojih je cijelo vrijeme pratila, stranačka i nacionalna pripadnost nije bila bitna. Naprotiv, pripadnici drugih nacionalnosti, Hrvati iz emigracije i velik broj stranih dragovoljaca bojevali su u HOS-u. HOS-ovci su od početka djelovali na svim kriznim bojišnicama. Posebno su se istaknuli u obrani Vukovara, ali i cijele Slavonije, Dubrovnika, Banovine, poslije Livna i Bosanske Posavine, potom Mostara i drugih dijelova Hercegovine. Unatoč optužbama za ekstremizam, valja naglasiti kako su ratovali časno, a niti jedan od više tisuća pripadnika HOS-a nije osuđen za ratni zločin. Iako su mnogi HOS-ovci zbog ranjavanja postali teški invalidi i položili život za slobodu Hrvatske, njihov status zbog političkog neslaganja, ponajprije s čelnikom hrvatskih tajnih službi Josipom Manolićem, bio je i poslije rata poražavajući.
Tek 1996. HOS je službeno priznat, a tek 2004. Zakonom o pravima hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, HOS-ovci su priznati kao punopravni branitelji i dio Oružanih snaga Republike Hrvatske. Jasno je dakle kako se radi o službeno priznatoj postrojbi iz Domovinskog rata, koji je započeo 46 godina nakon sloma NDH, pa je s te strane teško govoriti o ustašama. S druge strane, zanimljiva je nedosljednost dijela medija u odnosu prema simbolima, jer se primjerice na svastiku nitko ne referira kao na višestoljetni simbol sreće i plodnosti u indijskoj kulturi ili kao simbol finskog ratnog zrakoplovstva, već se na svastiku isključivo gleda kao na simbol nacističke Njemačke. Opravdan i valjan argument za to je kako je to najrecentnija povijest, kako je slobodna Europa utemeljena na pobjedi nad fašizmom nasuprot nacifašističkim simbolima i ideologiji, stoga su ti simboli trajno okaljani, bez obzira što su postojali stoljećima prije. Zašto isti kriteriji ne vrijede u kontekstu zvijezde petokrake i ostalih simbola komunističkog režima, koji je po završetku Drugog svjetskog rata činio masovne zločine, ubijao bez suda, protjerivao i otimao imovinu, a po čijim se simbolima Hrvatska razarala i u vremenu Domovinskog rata? Ako primijenimo istu logiku, najrecentnija je povijest Domovinski rat. Slobodna i samostalna Hrvatska nastala je nasuprot totalitarnoj komunističkoj Jugoslaviji, a Hrvatska je vojska pod svojim oznakama i simbolima obranila Hrvatsku od brutalne agresije pod kokardom i zvijezdom petokrakom. Uzvik za dom u Hrvatskoj je tradiciji prisutan stoljećima, a postojale su razne varijante odgovora na taj uzvik, te se i sam oblik za dom spremni javlja i prije 1941. godine. S obzirom da većina medija u fokus priče oko HOS-a stavlja NDH, hrvatsku povijest možemo sukladno tome podijeliti u 3 razdoblja. Razdoblje prije uspostave NDH, razdoblje NDH i razdoblje nakon NDH. Za dom spremni pojavljuje se prije uspostave NDH. U vrijeme 4 godine postojanja NDH i taj se pozdrav koristio među brojnim drugim pozdravima, a u razdoblju nakon NDH, posebno u razdoblju Domovinskog rata, kojemu pripada i HOS, ovaj pozdrav ima isključivo pozitivne konotacije jer je korišten u obrani domovine i stvaranju slobodne Hrvatske nasuprot velikosrpskoj agresiji i totalitarnoj komunističkoj Jugoslaviji. No, bez obzira na logiku i činjenice, HOS-ovce se uporno proglašava ustašama i fašistima. Njihovi se simboli zabranjuju i kriminaliziraju, a simboli pod kojima je Hrvatska u najrecentnijoj povijesti razarana i danas su uopće prihvaćeni. Ne postoji praksa, ne postoji zakonski okvir po kojem bi kokarda koju nose sljedbenici četničkog pokreta bila sankcionirana u našoj zemlji. Ne postoji. Početak otvorenog obračuna s insignijama HOS-a veže se uz početak pravosudnog progona Marka Perkovića Thompsona i njegove pjesme Bojana Čavoglave. Marko Perković Thompson dragovoljac je Domovinskog rata i kao takav je napisao i zajedno sa suvorcima otpjevao ovu legendarnu pjesmu koja ga je proslavila. Bojana Čavoglave himna je postrojbe Samostalni vod Čavoglave, jedna od postrojbi HOS-a čiji je Thompson bio pripadnik. U spotu spomenute pjesme vidljivo je da Thompson i suborci na uniformama nose službene oznake HOS-a s geslom Za dom spremni. Geslo Za dom spremni nalazi se i na službenim oznakama Samostalnog voda Čavoglave, pa je stoga logično da i himna postrojbe započinje upravo geslom postrojbe. Pjesma je snimljena prije više od 30 godina, nebrojeno puta je emitirana na javnoj televiziji i bezbroj lokalnih televizija. Uredno je upisana u katalog Hrvatske glazbene unije, te je objavljena na 10 albuma i kompilacija izdanih od strane Croatia Records.
Gotovo 30 godina pjesma u njenom izvornom obliku nikome nije predstavljala problem, da bi odjednom počeli progoniti ratnog pripadnika postrojbe zbog pjevanja himne postrojbe koja započinje geslom te iste postrojbe, što bi bilo smiješno da nije žalosno i zapravo vrlo opasno. Pravosudna tijela Republike Hrvatske takve su optužbe dosad odbacivala, no pitanje je što će se događati sada nakon donošenja novog zakona koji propisuje rigorozne kazne za isticanje gesla koje su hrvatski vojnici koristili u obrani vlastitih domova i vlastite domovine. Kada smo kod odnosa pravosudnih tijela Republike Hrvatske prema HOS-u, vratimo se u 1993. godinu u postupak protiv HOS-a i Dobroslava Parage, koje je tada pred sudom obranio ugledni odvjetnik Zvonimir Hodak. U obrazloženju pravomoćne presude Vojnog suda u Zagrebu pod oznakom K500/93 od 4. studenog 1993. godine, potvrđene rješenjem Vrhovnog suda Republike Hrvatske, temeljem koje je Dobroslav Paraga, kao glavni optuženi utemeljitelj, glavni zapovjednik i jedan od organizatora HOS-a, oslobođen svih neistinitih i neosnovanih optužbi za stvaranje paravojnih postrojbi HOS-a radi rušenja ustavnog poretka Republike Hrvatske i restauraciju NDH. Vojni sud u Zagrebu je utvrdio da su se svi dragovoljci HOS-a okupili oko Hrvatske stranke prava, koju je prvo optuženik bio predsjednik, isključivo s ciljem obrane Republike Hrvatske i djelovali su u suradnji sa institucijama sistema, kao i da je cilj njihovog nastanka i postojanja bio upravo obrana Republike Hrvatske od nastupile agresije. Ako su osnovani isključivo s ciljem obrane Republike Hrvatske i ako sud pravomoćno odbacuje tezu da su postrojbe HOS-a paravojne postrojbe osnovane s ciljem obnove NDH, kako onda oznake te iste postrojbe itko može smatrati fašističkima kada je to sudski pravomoćno odbačeno prije punih 30 godina? Nije bojna Čavoglave jedina himna neke postrojbe koja u sebi sadrži stih Za dom spremni. Stih Za dom spremni u svojim himnama imaju i samostalna satnija Mirlović polje, prva samorodna domobranska postrojba u Hrvatskoj, 113. Šibenska brigada i druga bojna 4. brigade ZNG-a, a himne su otpjevali Siniša Vuco, Mišo Kovač i Dražen Zečić. Poslušajte inserte iz tih pjesama. Formira se četa samostalna, od boraca hrabrih Milovčana, u boj kreću trobojnicom mašu, za dom spremni i za lijepu našu. U boj kreću majka i vesela, da četnike istraju iz sela. Milovčani idu u gardiste, da Hrvatsku od četnika čiste. Sinova, diljem lijepe naše, rodnu grudu natapa i vlaži. Sve smo dali, da ćemo još više, za dom spremni Šibenčani. 113. Šibenska brigada, Hrvatsku nam grudu čuva svetu, proslavljeni to su bojovnici. Hrvatski branitelji i pripadnike 4. brigade, jedan veliki aplauz. Idemo pjesmu Mi smo hrvatski anđeli. Idemo malo. Od Kuševa Dubrovnika, za hrvatski spremni boj, Gospi Sinjskoj i zamjer dali, branit ćemo narod svoj. Hrvatski smo anđeli, za dom spremni ustali, i milosti nemamo, pa do Drini tjeramo.
Već iz ovih nekoliko primjera je vidljivo kako nije samo HOS koristio geslo Za dom spremni, već su ga koristile i mnoge druge postrojbe. Koristile su ga i gardijske brigade, poput Tigrova i Pauka, gardijske brigade Hrvatskog vijeća obrane i mnoge manje postrojbe Hrvatske vojske iz raznih krajeva Lijepe naše i susjedne nam BiH. Posebno je zanimljiv slučaj izviđačko-diverzantske operativne grupe Hijena koja je djelovala u istočnoj Slavoniji. Naime, stup postrojbe bili su strani dragovoljci iz Mađarske, Francuske, Velike Britanije i Kanade, uglavnom pripadnici legije stranaca, koji su obučavali hrvatske dragovoljce i zajedno s njima sudjelovali u borbenim djelovanjima. Zapovjednik postrojbe bio je legendarni Mađar Jožef Juhas zvani Hijena, a službeno geslo te postrojbe također je bilo upravo Za dom spremni. Oznaku s natpisom Za dom spremni pripadnici su postrojbe uz oznaku HVA nosili do samog kraja Domovinskog rata 1995. godine. Slijede originalni audio i video zapisi iz onog vremena koji potkrepljuju široku rasprostranjenost pozdrava Za dom spremni među svim sastavnicama Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane. Ako treba za Hrvatsku umrijet ćemo svi. Ako treba za Hrvatsku umrijet ćemo svi. Ale, ale, aleluja. Ale, ale, aleluja. Ale, ale, aleluja. Za dom spremni, tigrovi. Na čast i vrijednost Hrvatske! Ovo je 3. bojna 4. gardijska brigada. Mi smo došli ovdje danas da malo probudimo ljudi. Sada je 11 sati i 6 minuta. Otpust do 12:15, isto mjesto. Pozdravam vas. Za dom! Otpust! Ovih nekoliko snimaka jasno svjedoči o tome da je pozdrav Za dom spremni bio široko rasprostranjen među narodom u vrijeme Domovinskog rata i da su ga koristile i postrojbe HOS-a i postrojbe HVA i HVO-a, čak i gardijske brigade u svojim pjesmama i na postrojavanju. Važno je istaknuti kako je iz šire konteksta korištenja pozdrava Za dom spremni među hrvatskim vojnicima jasno kako se pozdrav koristi isključivo kao simbol obrane i otpora, bez ikakvih fašističkih ili totalitarnih aspiracija prema bilo kome. U nastavku poslušajte još nekoliko pjesama iz ratnog vremena koji u sebi također sadrže stih Za dom spremni, a ne pjevaju o specifičnim postrojbama već u obrani domovine od velikosrpske agresije, što također pokazuje koliko je taj pozdrav bio rasprostranjen i omiljen među narodom. Vjerujte mi što sam mislio tad, mislim i sad. Idemo! Hvala vam lipa, Bog vam da zdravlje. Živjeli! Sada pjesma koju sam napravila za sve hrvatske borce i za ovu zemlju Hrvatsku. Mnogi od nas su je čuli vjerojatno na radiju Domovina. Idemo sada. Domovina.
tisuće granata, ni grom pušaka, neće nas vratiti ni za koraka. Neće nas vratiti ni za koraka, jer uz nas je pravda, jer uz nas je Bog. Zato za dom spremni smo u odlučni boj. Zato za dom spremni smo u odlučni boj. Draga naša Hrvatska, braćo i sestre, drage Hrvatice i Hrvati, hrvatski hrabri borci, želim vas pozdraviti u ime grupe Zlati Dukati pravim hrvatskim pozdravom na koji očekujem da vi spremno odgovorite. Za dom! Tako je. Bijeli križ opomenu šalje, putniče stani, ni koraka dalje. Ovdje je palo golubova jato, a bili su za dom, bili samo zato. Pomoli se, onda dalje kreni, na ovom su mjestu pali golubovi bijeli, s ognjem pakla tu su se sreli, ostala su polomljena krila, a bili su za dom spremni. Navedene snimke pokazuju kako je pozdrav za dom spremni bio široko rasprostranjen, ne samo među HOS-ovcima, već i među pripadnicima Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane, ali i među narodom, pa se tako danas nekima sporni pozdrav našli u mnogim pjesmama koje izvode brojni legendarni hrvatski glazbenici. Posebno je zanimljiv slučaj Bojne Čavoglave, koja je danas po nekima kontroverzna, no koliki je ona značaj imala u ratnim vremenima pokazuju i njene brojne obrade. Jedna od takvih obrada je i pjesma Hej junaci, koja pjeva o obrani Sarajeva, izvode ju Alen Mustafić i Teška industrija, a u video spotu za pjesmu se uz pripadnike armije BiH i teritorijalne obrane BiH pojavljuju i pripadnici HOS-a s oznakama HOS-a koje sadrže pozdrav za dom spremni, a s kojima su branili Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu. HOS se sa svojim oznakama pojavljuju u spotu za pjesmu koja govori o obrani Bosne i Hercegovine, u kojemu HOS-ovac stoji rame uz rame s pripadnicima oružanih snaga BiH, s kojima je zajednički branio suverenitet i slobodu BiH, tako da je u ovom slučaju suludo govoriti o nekakvom fašizmu ili ekstremizmu. Vidjeli smo na brojnim primjerima kako je pozdrav za dom spremni bio iznimno popularan i široko rasprostranjen u ratno vrijeme. U programu HTV-a Mostar čak se i središnji dnevnik odjavljivao tim pozdravom. Bog i Hrvati i za dom spremni. Bog i Hrvati za dom spremni.
No, svoju popularnost i to isključivo u kontekstu domoljublja, požrtvovnosti i hrabrosti, taj pozdrav zadržava i nakon Domovinskog rata, pa se tako pojavljuje u prvoj verziji jedne od najpoznatijih hrvatskih navijačkih pjesama, pjesme Srce vatreno iz 2006. godine. Poslušajte. Ejo ekipo, da pozdravimo igrače, sa tribina kada čuješ navijače, kad se pjesma ori srce kuca jače, za dom, za Hrvatsku i igrače, iz daleka kao jeka tebi nose me, Povicijev stadion je puna nas na stotine. Arhivske snimke iz onog vremena daju jasnu sliku o važnosti i upotrebi pozdrava za dom spremni. Zanimljiva je i perspektiva dragovoljca HOS-a, ratnog zapovjednika HOS-a Bogdanovci, Damira Radnića, koji je prije nekoliko godina u podcastu Velebit iznio upravo na temu potencijalnih zabrana oznaka HOS-a. Pozdravom koji se nalazi u vašem grbu, koji se nalazi na onoj ploči koju su premjestili iz Jasenovca u Novsku, na kojem piše za dom spremni. To je pozdrav s kojim ste vi tada išli u rat, to je pozdrav pod kojim ste ginuli, to je pozdrav koji osim toga u ono vrijeme je imao takvu težinu da nikome nije padalo na pamet da na bilo koji način ospori. Znači da je, ako je tada zaslužio svoj nekakav legitimitet u tom ratu kroz žrtvu koju su ljudi iz vaših redova za taj pozdrav položili, ne da je neumjesno osporavati taj pozdrav, nego je zapravo to zločin, da se osporava vama pravo i da se uopće dovodi u pitanje društvena vrijednost tog pozdrava, da ga se na takav način ozloglašava. Što mislite, dakle, o toj jednoj šizofrenoj paradigmi koja sve više dolazi na površinu u Hrvatskoj kroz takve institucije, tih nekih imena koja sam u neosobnoj opciji sada pripomenuo? Pa zapravo ste dali i odgovor ovoga i postavili pitanje, dali odgovor. Ma mislim, to je van svake pameti. Naravno da bih vjerojatno i ja u najmanju ruku se onako posprdno nasmijao kad bi vidio dvoje ljudi na cesti da se pozdravlja tako. Mislim, imamo mi gomilu drugih pozdrava i Bog i dobar dan i milion drugih pozdrava koji su uobičajeni i pod navodnicima normalni, tako da pozdravljati se, ne znam, sa dom spremni i tako dalje, to bi bilo vjerojatno pomalo smiješno i onako anakrono ovoga. Međutim, sama oznaka, tamo ploča, pa ne znam, prišivke, majice i tako dalje, nečega što ne samo mi smo imali to na svojim prišivkama, na rukavima, ali 90% postrojbi, pod navodnicima regularni, tigrovi, 2., 3., 4., 5., 7., 9., svi su odlazili 1991. u rat sa tim riječima. To je bilo normalno, to nam je davalo nekakvu dodatnu snagu, na taj način je i rat dobiven, ali bez ikakvih aluzija na 41. 5. bez ikakvih aluzija na bilo šta od toga. I danas, kažem, na taj način ti razni koji sebe zovu političarima i koji zovu sebe nekakvom ljevom, ne znam nija kakvom opcijom, mislim, to je, kažem, to je van svake pametni, to je vjerojatno samo zato što je većina medija u sličnim tim rukama kao što su oni i onda oni imaju potporu tih medija, pa se o tome piše, o tome se govori i oni na tome rade nekakvu svoju političku reputaciju, ali uopće ne razmišljaju o tome što je tada značilo, niti znaju. Nima njih, naravno, i tih opcija koji su isto bili i u ratu, koji su prošli sve to, koji tad nisu imali nikakve primjedbe. Ja vjerujem, možda je malo smiješno reći malo nas je ostalo živih iz te moje ekipe, ali ja vjerujem da ima tih političara, možda ili ih je bilo, te nekakve, možda niže razine, ne znam, za višu razinu u Saboru, Vlada i to, ali ovih nižih lokalnih razina do županije, koji su bili vjerojatno dragovoljci 81. godine, ma skladim se sad ovdje s vama koji su kasnije bili sasvim nekakva 10. opcija. Dakle,
To je bilo jedno vrijeme i to ima svoj povijesni kontekst. Dakle, mi sad zapravo brišemo svoju povijest. Kao što brišemo svih onih godina ili kao što smo lažnu povijest stvarali od 45. na ovom. Zakonom o pravima hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji, u članku 2 stavak 1 precizirano je tko su hrvatski branitelji iz Domovinskog rata. Zakon kaže: hrvatski branitelj iz Domovinskog rata je osoba koja je dragovoljac i pripadnik Oružanih snaga Republike Hrvatske, Zbor narodne garde, Hrvatske vojske, Ministarstva obrane, policije, Ministarstva unutarnjih poslova, Hrvatskih obrambenih snaga, te pripadnik naoružanih odreda narodne zaštite koju u njima proveo najmanje 5 mjeseci do 24. prosinca 1991. godine, organizirano sudjelovala u obrani neovisnosti, teritorijalne cjelovitosti, odnosno suvereniteta Republike Hrvatske u bilo kojem razdoblju Domovinskog rata. Dakle, zakonom je regulirano da su pripadnici Hrvatskih obrambenih snaga hrvatski branitelji iz Domovinskog rata, a budući da su sve postrojbe imale svoje obilježje na odorama, tako i HOS imao znak s natpisom "Za dom spremni", koji je bio i uzvik na postrojavanje. Nadalje, člankom 18 Pravilnika o vojnim odorama propisano je da hrvatski branitelji iz Domovinskog rata mogu u svečanim prigodama i u prigodama službenog obilježavanja obljetnica vezanih uz događaje u kojima su sudjelovali u Domovinskom ratu ili na obljetnicama zbivanja iz Domovinskog rata nositi službene vojne odore ako ih posjeduju, a mogu nositi i vojne odore iz Domovinskog rata. Ako sagledamo ovaj zakon o pravima hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji i pravilnik Ministarstva obrane o nošenju vojnih odora, a znajući kako izgleda odora i dijelovi odore HOS-a u Domovinskom ratu, te da se na njima nalazi "Za dom spremni", kao i činjenicu da se današnja Hrvatska, prema Ustavu, temelji na pobjedi hrvatskog naroda i hrvatskih branitelja u pravednom, legitimnom, obrambenom i oslobodilačkom Domovinskom ratu, kojima je hrvatski narod iskazao svoju odlučnost i spremnost za uspostavu i očuvanje Republike Hrvatske kao samostalne i nezavisne, suverene i demokratske države, dolazimo do zaključka da su sva dosadašnja postupanja hrvatske policije i pravosuđa o oduzimanju predmeta, kažnjavanju na javnim skupovima zbog riječi "Za dom spremni" u najmanju ruku suspektna, ako ne i protuzakonita, a izjave naših političara koji istovremeno pozivaju na promicanje vrijednosti Domovinskog rata i žele zabraniti legalne oznake, legalne postrojbe, legalne i pobjedničke hrvatske vojske, ukazuju da ne poznaju zakone koje bi oni u najvećoj mjeri trebali štititi. Oči cijelog svijeta uprte su u agresiju Rusije na Ukrajinu, koju je osudio sav civilizirani svijet. U kontekstu kriminalizacije pozdrava "Za dom spremni" važno je sagledati odnos prema pozdravu "Slava Ukrajini". Slava Ukrajini. Slava Ukrajini pokliči koji svoje korijene vuče iz nacizma, no danas, u vremenu agresije Rusije na Ukrajinu, postao je opće prihvaćen simbol otpora agresiji i tako se taj pozdrav mogao čuti i u Hrvatskom saboru, i u EU parlamentu, i u Ujedinjenim narodima, a predsjednik Ukrajine Zelenski, koji je čak bio i osoba godine prema časopisu Time, koristi ga u svakoj prilici. Istu logiku treba primijeniti i prema pozdravu "Za dom spremni". Premda se taj pozdrav koristio i u vrijeme nedemokratskog i totalitarnog ustaškog režima, hrvatski su branitelji svojim časnim ratovanjem i hrabrom žrtvom u obrani domovine od velikosrpske agresije s tog pozdrava očistili sve negativne konotacije, jer moderna hrvatska država počiva na pobjedi u Domovinskom ratu i na jasnom otklonu od svih totalitarnih režima. Upravo stoga, državne vlasti bi bilo znatno pametnije da se, umjesto da se bavi kriminalizacijom oznaka i pozdrava s kojima su hrvatski branitelji ginuli u obrani domovine, pozabavi zabranama simbola komunističkog totalitarizma, što jasno zahtjeva Skupština Europskog parlamenta i Vijeća Europe, a zahtjevamo također i promptnu kriminalizaciju četničkih simbola po kojima su se palili hrvatski domovi i ubijali hrvatski vojnici, ali i civili, žene i djeca, kako bi napokon i na simboličkoj i na političkoj razini postalo potpuno jasno tko su pobjednici u Domovinskom ratu i tko je zaslužan za našu slobodu. Hrvatski narod to zna jako dobro, no političari uporno ovim temama skreću pozornost s egzistencijalnih pitanja i tako koče napredak društva koje se guši u vječnim raspravama o ustašama i partizanima. I tim će raspravama jednom doći kraj, no tek kada se sve postavi na svoje mjesto, kada se hrvatskim braniteljima i njihovim simbolima oda čast i zahvalnost koju zaslužuju i kada se jednom zauvijek raščisti sa svim totalitarizmima i simbolima pod kojima je Hrvatskoj učinjeno toliko zla. Mi smo odlučni u osudi svih totalitarnih režima i ponosni smo na žrtvu svih hrvatskih branitelja, onih koji su bili za dom spremni, spremni za siguran dom, slobodan dom, miran dom, hrvatski dom.